Dobro jutro. Nadam se da ste već doručkovali. Stručnjaci kažu da je najbolje doručkovati sat vremena nakon buđenja, dok je ručati pak najbolje između 12 i 13 sati. Današnji meni prilagodila sam klincima. Za početak radim gustu, pileću, hranjivu juhicu. Koristim piletinu koja jedina u Hrvatskoj ima certifikat da je rasla bez upotrebe antibiotika. Ubacujem luk. Inače koristim ovo posuđe koje je dugotrajno, koje štedi energiju i koje vam jamči zdrav način pripreme. To mi je važno pogotovo kad pripremam za djecu. Malo selera, mrkve i šumsko meso, šampinjoni. I rajčica sočna i ukusna i nešpricana. Malo ću zgusnu sa žlicom pirovog brašna. Malo peršina, kurkume, snažan antioksidans i soli i papra. Mislim da bi klinci iz ove posude pojeli i kuhanu brokolu, a kamoli ne ovu finu, mirišljevu pileću juhu. Nakon što su unijeli u sebe dovoljno nutrijenata, pojeli su svoju pileću juhu, nagradit ću ih zanimljivim sendvičem. Ja ću ovdje napraviti sama, ali naravno vi uključite svoje klince u samu pripremu. Vidjet ćete, sendviči će biti u obliku zečića. Za to koristim kruh produljene svježine koji se ne treba i nije ga preporučljivo tostirati jer je odličan i ovakav. Treba mi čaša umjesto modulice. Zečića ću napuniti mješavinom svježeg kraljeg sira, svježih naribanih tikvica i kozica. Mislim da je ovo jedini način da klinci probaju svježe tikvice. Kako je današnji meni posvećen djeci, tako ne može proći bez deserta. Jednog dječjeg klasičnog. Znate kako se radi tijesto za prhke kolačiće, pa vas neću učit. Samo ću vam reći kako sam ja napravila nešto zdraviju verziju. Umjesto bijelog brašna stavila sam pirovo brašno, a umjesto običnog bijelog šećera ekološki nerafinirani. Ostatak znate, jogurt, maslac, prašak za pecivo. Sada ću ga razvući i s modulicama napraviti zvijezdice. Trebalo im je svega 10 minuta. Malo su mi deblje ispali pa ću ih ja prerezati. Namazat ću ih pekmezom od šljiva koji je napravljen isključivo od šljive, bez dodanog šećera. Evo, danas smo napravili 3 prilično klasična recepta, ali u svaki smo dodali barem jedan zdravi sastojak. Ako svaki dan sebi ili ukućanima u recept dodate jedan zdravi sastojak, do kraja godine ćete moći reći da ste itekako poradili na svom zdravlju. Vidimo se sljedeći tjedan.